Želite li otkriti top 20 najubojitijih pasa na pasa na svijetu koje su samo u Americi preko 5000 puta napale ljude i zadale im ubojite posljedice? Prije ne okrenemo s listom, ako si novi posjetitelj na kanalu i voliš ovakve video zapise, pozivam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja te da pozoveš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. A sada, top 20 najubojitijih pasa na pasa na svijetu, spremni? Na 20. mjestu nalazi se australski ovčar. Australski ovčar je poznat kao izuzetno aktivan ili bolje rečeno hiperaktivan pas koji ne voli bez posvećariti. Iako nije napadački pas, prema podacima sudjelovali su u 14 napada na ljude, ali riječ je o jedinoj pasmini na ovoj ljestvici bez napada na ljude sa smrtonosnim posljedicama. Na 19. mjestu liste nalazi se Catahoula leopard pas. Catahoula leopard pas je radni pas koji je dobar u svakom poslu, ali ne vole strance, druge životinje i biti nečija igračka ili dadilja. Ovi psi sudjelovali su u 10 napada, ali jedan napad na ljude završio je sa fatalnim posljedicama. Na 18. mjestu nalazi se Bernardinac. Bernardinac je poznati kao ogromni div dobrica, ali čak i takav miran i miroljubiv pas može s lošim ponašanjem prema njemu eksplodirati. Što se onda događa? Naime, kada ovaj masivan pas eksplodira, tada to nije šala i od 16 napada na ljude, jedan je bio koban. Na 17. mjestu nalazi se belgijski ovčar. Belgijski ovčari su poznati kao izuzetno energični, hrabri i spretni psi, a svoju spretnost mogu koristiti za razne namjene. Koriste se često kao policijski psi, tako da ih se može dresirati da se hrabro suprotstave svima, a oni su sami uzeli stvar u svoje ruke 29 puta kada su napali ljude i jedan napad bio je sa smrtnim posljedicama. Na 16. mjestu nalazi se zlatni retriver. Zlatni retriveri su prije svega poznati kao psi koji vole uživati u društvu ljudi i jako su prijateljski. Ipak jedna su od najpopularnijih pasa na pasa na svijetu i s lošim odnošenjem čak i oni postaju opasni za ljude te su sudjelovali u 15 napada od kojih su 3 bila ubojita za ljude. Na 15. mjestu liste najubojitijih pasa na pasa na svijetu nalazi se australski govedarski pas. Australski govedarski pas je energični kućni ljubimac korišten prvenstveno za čuvanje stada. Ovi psi nalaze se na 15. mjestu ljestvice jer podaci navode da su u 41 slučaju napali ljude, a u 3 slučaja napadi su bili ubojiti. Na 14. mjestu nalazi se njemačka doga. Izuzetno poznata divovska pasmina njemačka doga posjeduje visinu, težinu i snagu da zada snažne ozljede ljudima. Iako se radi o dobrim i nježnim divovima, sudjelovali su u 53 napada i 3 napada bila su kobna. Na 13. mjestu su mastifi. Izuzetno masivni, veliki, jaki, ali opet dobri i smireni kućni ljubimci su naravno mastifi i njih se svakako savjetuje rano socijalizirati jer nikada se ne zna. Oni su u 45 slučaja, što je manje od nekoliko prethodno navedenih pasmina, napali ljude, ali čak 6 napada su bila ubojita i upravo zato nemojte dopustiti nikakvo agresivno ponašanje kod ovih izuzetno snažnih pasmina. Na 12. mjestu nalazi se aljaški malamut. Aljaški malamut je poznat kao dobar, jaki i izuzetno zahtjevni i osjetljivi kućni ljubimac. Iako su dobri i ne može ih se zamisliti da nekoga napadaju, napali su ljude u samo 18 slučaja, ali kada su podivljali, zadaju kobne posljedice i čak 7 slučaja bilo je fatalno. Na 11. mjestu nalazi se Chow Chow. Iako on to želi i može, Chow Chow svakako nije pas kojeg želite ostaviti konstantno samog. Naime, radi se o malim lavićima kojima je potrebno posvetiti puno vremena i pažnje da odrastu u dobre kućne ljubimce. Oni su sudjelovali u 67 napada na ljude i 8 napada bilo je ubojito. Na 10. mjestu liste najubojitijih pasmina pasa na svijetu nalazi se Labrador Retriever. Labrador Retriever je najpopularnija pasmina pasa na svijetu i gotovo nitko ih ne povezuje s agresivnosti, ali ipak nalazi se na 10. mjestu ljestvice ubojitih pasa. Zašto? Uz sve dobre karakteristike sudjelovali su u 78 napada na ljude i 9 napada je bilo ubojito. Na 9. mjestu nalazi se Akita. Akita je zaštitnički nastrojeni pas koji ne voli pokazivati agresivnost, ali uvijek su na oprezu te mogu napasti bez upozorenja i zadati kobne ozljede. Koliko kobne? Akita psi napali su ljude 86 puta, a od 86 napada 9 ih je bilo ubojito. Na 8. mjestu nalazi se Doberman. Doberman je osobni pas čuvar koji je izuzetno pametan i zna pravilno procijeniti situaciju, ali kada procijeni napad, tada je izuzetno efikasan i ponekad ubojit. Ovi psi napali su ljude 37 puta, a u 10 slučajeva je to bilo ubojito.
Na sedmom mjestu liste najubojitijih pasmina pasa na svijetu nalazi se njemački bokser. Njemački bokser je još jedan zaštitnički nastrojeni kućni ljubimac koji se snažno veže za vlasnika. Nikako nije agresivan, ali reagira instinktivno da zaštiti one koje vole. Ovi psi imaju iza sebe 110 napada na ljude, od kojih je 10 završilo s fatalnim posljedicama. Na šestom mjestu nalazi se američki buldog. Američki buldog je mali, nježni i mirni pas, ali opet izuzetno čvrsti, mišićavi i snažni pas poznat po svom jakom ugrizu. Njih se također povezuje s 15 napada koji su završili ubojito. Na petom mjestu liste najubojitijih pasa na svijetu nalazi se Bull Mastiff. Bull Mastiff je samostalan, snažan i veliki pas čuvar te zaštitnički nastrojeni kućni ljubimac. Ova pasmina nalazi se na visokom petom mjestu sa 152 napada na ljude od kojih je 20 bilo ubojito. Na četvrtom mjestu nalazi se njemački ovčar. Njemački ovčar je najodanija i jedna od najpopularnijih pasmina pasa na svijetu, naravno zbog svojih dobrih karakteristika, ali oni također u nekim slučajevima mogu biti opasni. Naime, napali su ljude 191 puta te je 21 napad bio ubojit. A sada slijede top 3 najubojitije pasmine pasa na svijetu, spremni! Na trećem mjestu liste najubojitijih pasmina pasa na svijetu nalazi se pasmina Sibirski Husky. Husky su kućni ljubimci poznati po prijateljskim i hiperaktivnim, ali nikako ubojitim i agresivnim karakteristikama. Zašto se nalaze na ovoj ljestvici? Čak i ovi prekrasni psi imaju iza sebe 126 napada od kojih je 28 bilo fatalno za ljude. Na drugom mjestu liste najubojitijih pasmina pasa na svijetu nalazi se pasmina Rottweiler. Pas koji je definitivno poznat po čvrstini, snazi i izuzetno dobrim čuvarskim karakteristikama je Rottweiler. Iako se koristi kao policijski psi, ponekad znaju biti pregrubi, a to je vidljivo i iz statistike jer je od 617 napada na ljude čak 103 bilo ubojito. I najubojitiji psi na svijetu su psi pasmine američki Pitbull Terrier. Američke Pitbull Terriere prati reputacija najopasnijih pasmina pasa na svijetu, te su mnoge zemlje diljem svijeta zabranile ili ograničile vlasništvo nad ovim psima. Je li to opravdano? Američke Pitbull Terriere povezuje se s 5994 napada na ljude, od kojih je nevjerojatnih 421 bilo ubojito i oni prednjače po broju napada i po broju ubojitih napada. Kako biste spriječili agresivnost pasa, svakako preporučujem kod svih pasmina ranu socijalizaciju, dresuru poslušnosti i naravno ono najbitnije, dobro odnošenje prema psu. Ako znaš za još neke pasmine koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najjačih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!